Obrat u postupku protiv vukovarskog gradonačelnika Željka Sabe. Iako je do jučer negirao pokušaj podmićivanja HDZ-ovih gradskih vijećnika Marije Budimir i Radivoja Đurića, neslužbeno zatražio je nagodbu s USKOK-om. Sabo i njegovi odvjetnici o detaljima ne žele razgovarati. Je li to 50.000 kuna, je li to 10, je li to 20, reci gradonačelniče. Ja ćemo 50.000 kuna za vijećnički mandat. Ovo je dio spornog razgovora na temelju kojega se Sabu sumnjiči za pokušaj podmićivanja HDZ-ovih gradskih vijećnika Marije Budimir i Radivoja Đurića. Ja odgovorno stojim iza cijele snimke i mislim da u ovom slučaju nisam važna ja, niti tužba, nego je najvažnije za javnost ono što je on izgovorio. Ubrzo nakon izbijanja afere Sabo je odbacivao optužbe tvrdeći da je riječ o političkoj namještaljci. To su neke stare metode koje su udbaške, ništa osobno, njoj nije nuđeno, govorilo se stalno o projektima. Vukovarski se gradonačelnik danas ipak pojavio pred sucem. Predao sam slučaj odvjetnicima i nemam nikakvu izjavu. Došao sam, tu sam, ne bježim. Ne samo da ne bježi, nego je, neslužbeno se doznaje, priznao krivnju te zatražio nagodbu. Doduše to nije htio ni potvrditi ni opovrgnuti. Ne bih komentirao dakle taj postupak sudski, vidjet ćemo kako će to i čime rezultirati, tako da ne bih komentirao. Ovo je sramota. Sabo je osramotio i građane grada Vukovara i sam grad Vukovar. Što se tiče njegove stranke, poruka je potpuno jasna, optuživali su druge, govorili da se radi o kolektivnoj krivnji, sada me zanima kako će se SDP nositi sa ovim. A SDP-ovci su bili zatečeni, predsjednik stranke nerado je komentirao slučaj uz izgovor da ne zna ništa o toj nagodbi. Ne znam ništa o tome, zaista ništa. Moram na kraju krajeva razgovarati s njim, da vidim uopće što to znači. Nije dobro za njega prije svega. Pa nije dobro ni za stranku kad on predstavlja stranku. Sutra ćete biti prilike odgovoriti na sva pitanja, dolazite na sjednicu glavnog odbora. Vukovarci su, malo je to reći, razočarani svojim gradonačelnikom. Momentalno ostavku očekujem. Momentalno, da. I nekoga ko će doći tu malo poštenije onda vladati s tim gradom. Kakva sudbina čeka Sabu tek treba vidjeti. Za sada se jedino zna da je sljedeće ročište za 2 tjedna. A naša gošća je predsjednica Transparency International Hrvatska, Davorka Budimir. Dobra vam večer. Dobro večer i vama. Kako gledate na ovaj slučaj Sabo? Treba li zbog priznanja političke korupcije snositi odgovornost? Javnost u ovom trenutku jako malo zna, osim što je danas smo saznali zatraženo odgoda ročišta. Ako se to, i možemo samo nagađati sad da li je to istina ili nije. Ali imamo neslužbenu potvrdu da je to istina. Ako je neslužbena potvrda točna, u pravnom smislu sve je jasno. To znači da je on priznao krivnju, a sa druge strane da će USKOK odrediti visinu kazne. U političkom smislu ovo može biti vrlo važan trenutak hrvatske povijesti zbog toga što se još nikada nije dogodilo da neki političar koji se nalazi na javnoj dužnosti u trenutku obavljanja te dužnosti prizna političku korupciju. Bi li sada gradonačelnik Sabo trebao dati ostavku na tu dužnost? Da. To je najmanje što može napraviti i to je nešto što očekuju svi hrvatski građani. Od političara se očekuje ne samo politička odgovornost, već i osobna i moralna odgovornost. Hrvatski propisi u ovom trenutku ne propisuju mogućnost da se nekoga smijeni zbog dužnosti, već jedino on može sam odstupiti. Ali za hrvatske prilike bilo bi zgodno da se to napravi. Osim toga, htjela bih reći da SDP je vladajuća stranka koja znači obnaša u ovom trenutku vlast i sigurno je nije ugodno da na funkcijama ima dužnosnike koji su korumpirani. Kako komentirate zapravo tu situaciju? Sami ste spomenuli SDP da je cijelo vrijeme šef stranke Zoran Milanović bio svojevrstan štit gospodinu Sabi, tvrdio da taj slučaj ne postoji. On još uvijek ne postoji dok to ne krene u neki sudski postupak, ali to je jako teška situacija i ona otvara probleme hrvatskih političkih stranaka, znači neovisno samo, ne radi se o SDP-u. SDP je sad tu pod povećalom javnosti zbog toga što obnaša izvršne dužnosti istovremeno. Takve situacije sigurno postoji i u drugim strankama. To je veliki problem. Hrvatski građani očekuju od ljudi na javnim funkcijama i stranačkih ljudi da jednostavno svoj posao odgovaraju odgovorno i pošteno zbog toga što upravljaju javnim dobrim. Ostanite još kratko s nama dok Sabo uživa političku zaštitu. Mirela Holy morala je u roku od 24 sata dati ostavku nakon objave maila u kojem moli direktora HŽ-a da suprugu stranačkog kolege zadrži na poslu. Sada od Državnog odvjetništva traži da se ispita je li njezin slučaj sitna politička korupcija, kako je to prije nekoliko dana izjavio premijer Milanović.
Ja se nadam da će DORH se što je moguće prije očitovati da li se doista radi o korupciji ili ne. Ukoliko se radi o korupciji, očekujem da se onda podigne optužnica protiv mene. Ja mislim da se kod premijera radi o sistemskoj grešci u načinu razmišljanja, prvenstveno. Evo, gospođo Budimir, radi li se o sitnoj političkoj korupciji u slučaju maila gospođe Holy? Korupcija nije niti sitna niti krupna. Korupcija postoji ili ne. Političku korupciju definiramo na taj način da je korumpirana osoba ona koja od toga ima osobnu korist. U ovom slučaju Mirela Holy nije imala osobnu korist, ali ono što bih željela naglasiti da je to bilo na početku SDP-ovog mandata vladajućeg i da je u tom trenutku su jako visoko podignuti kriteriji za osobe koje obnašaju visoke dužnosti. Ona je odstupila i možda možemo vidjeti da su to hrvatski građani honorirali, jer po svim istraživanjima ona sad jako dobro stoji u odnosu na neke druge članove stranke. Hoćete reći da postoje sada dvostruka mjerila? Bilo bi dobro da dvostruka mjerila ne postoji i da se većina hrvatskih ili svi političari i javni dužnosnici ugledaju na gospođu Holy. To je znači ako pogriješi da odstupi, to je najmanje što može napraviti i to je ono što hrvatski građani očekuju. Gospođo Budimir, hvala vam puno na dolasku u Treći dnevnik. Hvala i vama.